Dakle, naša kampanja Zašto šutimo je usmjerena na grad Zagreb. Želimo komunicirati da mladi uče o seksualnosti i samo je pitanje na koji način i od koga. Želimo da to bude u školama kroz jedan strukturirani predmet sveobuhvatne seksualne edukacije i sad s obzirom da na nacionalnom nivou ne postoji niti politička volja niti interes već zadnjih nekoliko desetljeća da se uvede jedan takav program, onda smo se usmjerili na grad Zagreb. Mi smo s tim prijedlogom gradu pristupili još prije 2 godine i dobili smo nekakva obećanja da im je ta tema važna, da žele krenuti u proces. Bilo je u planu da će se formirati radna skupina ovog rujna, ali se to još uvijek nije desilo, tako da mi ne odustajemo od toga da ih potaknemo da krenu u jedan ovakav program. Ta znanja, te informacije su mladima važne, znamo na koji način ih do sada dobivaju, dakle temeljem nekog vlastitog iskustva od vršnjaka i izuzetno je važno da jedan takav program uđe u škole. Dakle, mi se zalažemo za te programe sveobuhvatne seksualne edukacije koje neće govoriti samo o tim medicinskim, biološkim aspektima seksualnosti koji jesu važni, ali su važni i ostali aspekti, društveni, kulturalni, dakle pitanja i rodno uvjetovanog nasilja, seksualnog nasilja, pitanja rodne ravnopravnosti, LGBTIQ teme. To su programi koji mladima daju znanstveno utemeljene informacije i znanja, ali isto tako se radi na razvijanju određenih vještina kod mladih koji im pomažu da ostvare kvalitetne veze. Dakle, to su vještine komunikacije, vještine odupiranja pritiscima. Dakle, nije dovoljno samo pružiti informaciju.